Glava 46. Pade Bel, izvali se nebo, likovi njihovi metnuše se na životinju i na stoku, što nosite teško je i umoriće. Izvališe se, padoše svi, ne mogoše izbaviti tovara, nego i sami otidoše u ropstvo. Slušajte me, dome Jakovljev, i svi koji ste ostali od doma Izraelova, koje nosim od utrobe, koje držim od rođenja. I do starosti vaše ja ću biti isti i ja ću vas nositi do sjeda vijeka. Ja sam stvorio i ja ću nositi. Ja ću vas nositi i izbavit ću. S kim ćete me izjednačiti i isporediti? Koga ćete mi uzeti za priliku da bi bio kao ja? Prosipaju zlato iz toboca i mjere srebro na mjerila, plaćaju zlataru da načini od njega Boga pred kojim padaju i klanjaju se. Meću ga na rame i nose ga i postavljaju ga na mjesto njegovo, te stoji i ne miče se s mjesta svojega. Ako ga ko zove, ne odaziva se, niti ga izbavlja iz nevolje njegove. Pamtite to i pokažite da ste ljudi. Uzmite na um, prijestupnici. Pamtite što je bilo od starine, jer sam ja Bog i nema drugoga Boga i niko nije kao ja, koji od početka javljam kraj i izdaleka što još nije bilo, koji kažem: namjera moja stoji i učinit ću sve što mi je volja. Zovem s istoka pticu i iz daljnje zemlje čovjeka koji će izvršiti što sam naumio. Rekoh i dovešću to, naumih i učinit ću. Slušajte me koji ste uporna srca, koji ste daleko od pravde. Približih pravdu svoju, nije daleko. I spasenje moje neće odocniti, jer ću u Sionu postaviti spasenje, u Izraelu slavu svoju.